I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi klip. U današnjem klipu ispričat ću vam dva dobro poznata grčka mita, a to su mit o Ahilovoj peti i mit o Sizifovom poslu. Ahilej, najveći i najcijenjeniji grčki junak, bio je sin kralja Tesalije i princeze Okeana. Njegova majka, koja je pripadala porodici bogova Olimpa, željela je da njen sin Ahilej bude besmrtan, kao i ona. Odmah nakon njegovog rođenja uronila ga je u vodu rijeke Stig, koja je imala moć da mu omogući neranjivost. Da dječak ne bi pao u vodu i utopio se, uhvatila ga je za petu, koja se tako nije smočila. Ahilej je odrastao i postao nepobjedivi ratnik. Nosio je oružje koje je posebno za njega izradio Hefest u svojoj radionici u srcu Etne. Tim oružjem borio se protiv trojanskih junaka tokom opsade Troje. Nikoga nije mogao pobijediti. Čarobna voda rijeke Stig štitila ga je od koplja i strijela, no Paris, trojanski princ, koji je izazvao taj rat, ugrabivši lijepu Helenu, znao je gdje treba gađati nepobjedivog junaka. Naoružan lukom i strijelom, ciljao je ravno u petu. Tako je ubio Ahileja, kojem su bogovi podarili kratak, ali veličanstven život i kojeg će zauvijek pamtiti kao najvećeg među junacima. I danas se koristi izraz Ahilova peta kada se želi izraziti nečija slaba ili osjetljiva tačka. Drugi mit je o Sizifovom poslu. Sizif je bio kralj Efira, Korinta. Slovio je kao najlukaviji i najmudriji čovjek na svijetu, koji je nekoliko puta nadmudrio i same bogove. Varao je, bio je pohlepan i zao. Uspio je doživjeti duboku starost, ali ga je Zevs kaznio nakon njegove smrti. Sizif je dobio zadatak da zauvijek mora gurati veliku stijenu do vrha brijega, ali prije nego što stigne do vrha, kamen se otkotrlja natrag, te Sizif mora početi iznova. Stoga se danas koristi metafora Sizifov posao za uzaludan posao ili besmislene radnje. I to bi bilo sve za ovaj klip. Ja znam da vam se klip svidio. Pretplatite se na kanal i ostavite like na ovom klipu. Do sljedećeg klipa. Ćao!